Pa to naravno ovisi o njemu. Svaka osoba nakon 20 godina posla sigurno osjeća određena zasićenja i vjerojatno će njegova odluka ovisiti, Ninova odluka ovisiti i o zbivanjima sljedećih mjeseci. Mislim da je on jedan od najboljih političara u Hrvatskoj. Ja osobno mislim da je njemu mjesto u Europskom parlamentu, jer njegove sposobnosti, njegovo znanje, njegove komunikacijske vještine, ako želite, čovjek govori 5 jezika, je nešto što Hrvatskoj treba.